Hoće, majstore, hoće. Jesi ti? Došao da vidim što radiš. Zanimam se, evo. Šta je tu? Pa umjetničke slike. Ti je pravi umjetnik. Hej. Ima li još slika? Pravi majstor naivac. Vidi, valja li? Eno, tamo ima, eno gore pogleda. Evo ti ovdje ova pogleda. Vidi. Ga mi ti ti, eto. Pa naravno da sam ja crtao, ti. Dobro, Boga mi. Radi da valja. Da vidi. Pa naučit ću te, naučit ću te. Nauči, evo. Naučiš i to je to.